Vratimo se malo iz ovoga vremena u neka prošla vremena i to ne mora možda biti neko naše iskustvo i naša povijest, nego možda i neka druga, daleka, teška vremena, možda čak i u Stari Zavjet. I uđimo malo u svijest ljudi koji su čeznili za dolaskom Gospodinovim ili za dolaskom pravde, opet dolaskom Gospodinovim u vidu pravde, dolaskom Gospodinovim u vidu istine, dolaskom Gospodinovim u vidu slobode. Uđimo malo u srca naroda i ljudi koji su čeznili za nekakvom, rekli, novim, boljim danima i vremenima. I prepoznajmo kako zna da biti velika čežnja i kako zna da biti, zapravo, s druge strane, i velika bol zbog toga što nečega što bi htjeli, što osjećamo da je pravedno, da je lijepo, da je dobro, što toga nema. Zna ljudska bol biti tako velika, zapravo, da mu se srce razdire i da se ne može nikako zadovoljiti sa nekakvim materijalnim dobrima koja su oko njega. Bol srca, praznina koja je u srcu, zada biti i veća i bolnija od svakog drugog nedostatka koji čovjeka muči i progoni. A onda kad dođe možda to vrijeme, dogodi se čovjeku da toga nije svjestan. Pa te ja sad pitam, je li moguće ovo? Da se ti sad, ovog trena, nalaziš u jednom takvom vremenu, velikom, važnom, a da to ne vidiš. I što ako je tako? I što ako postoji da druga istina, jedna druga slika svega ono što se događa, što se zbiva oko nas, jedna druga slika od svih koji si dobila? Meni ti pričam jednu priču. Neki drugi mediji i tvoji prijatelji te pričaju drugu priču. I pomisliš kako zapravo se samo radi među te dvije istine. I zauzimaš stav, rasuđuješ što je toga točno. A onda zaboraviš. Onda zaboraviš da postoji i netko treći. I zapravo jedini kompetentan da ti protumači o čemu se radi. Netko jedini kompetentan da ti otvori oči i da prepoznaš po njegovoj milosti kako se o nečem sasvim drugom, vrlo važnom radi. No može li se, s druge strane postoje ovo pitanje, može li biti da postoji neko vrijeme u kojem Bog nema ambicija? Može li biti neko vrijeme u kojem se Bog ne trudi? Može li biti neko vrijeme u kojem Bog ne ubire na križu i ne sije sjeme i ne govori i ne poziva na dom, na nešto novo? Može li biti takvo vrijeme? Kršćanin vrlo brzo znade, onda nekako ako ga malo uvedemo u to, par riječi progovorimo, vrlo brzo i lako zna da se ponovno povući na svoj duhovni vidikovac i otkriti nešto što inače zapravo može vidjeti, ali vrlo lako može zaboraviti. Ovo vrijeme je takvo. I ne radi se samo o onome što čitamo u medijima ovih dana, ne radi se samo o tome, nego radi se o Božjoj ideji, o Božjoj viziji, o Božjoj ambiciji koju ne možeš naslutiti i koja ne seže samo dan, mjesec ili godinu, nego s Bogom, onima koji računaju s Bogom, uvijek je sve otvoreno. Jako puno i više od onog što ćemo možemo podrazumijevati pod onim sve. Današnje vrijeme, evo, upravo nam hoće otvoriti oči kako se radi. Dakle, gdje je taj prostor? I sigurno nam je ovo vrijeme, naravno da mislimo o referendumu i ono se događa oko njega, neću više uopće govoriti tko će za koga glasovati, za koju opću to, pretpostavljam da je to rečeno ovdje. No, ovih dana nam je sigurno se nam se otvorili još oči u nekom drugom smislu. Mene osobito iznenadila jedna stvar koja nam mora zapeti za oči. I mislim da nam to Gospodin govori. Kako je moguće da postoje ljudi u Hrvatskoj koji ne vjeruju, kako je moguće da postoje ljudi kojima je otkriće kad papa kaže da ne sudi homoseksualce? Tko sam ja da sudim? Zbilja,
postoji jako puno ljudi, sam najprije mislim da to blef, međutim zbilja postoji jako puno ljudi koji ne vjeruje i ne zna da to zbilja službeno stajalište i crkve i vjernika i svakog svećenika. Kako je to moglo biti moguće? Razmišljao sam ovih dana o tome. I onda sam našao nekakvo objašnjenje. Kako je moguće da se kršćanin ne usudi zauzeti stav koji je službeni stav crkve, koji je nauk crkve, koji je jasan, koji je Kristova riječ, koja stoji na početku stvaranja. Kako je moguće da se kršćanin u svojoj dobroti, u svojoj nježnosti i pažljivosti ne usudi zauzeti, ja znam da je vama možda malo i previše, jer ne govorim sada o referendumu, nije ovo kampanja za referendum, nego govorim o tome što je Bog meni pokazao i progovorio ovih dana kroz ovo ovdje. Kroz ovo što se događa ovdje. I zapravo, ono da sam došao, moram se usporediti sa jednim fenomenom koji se događa u obitelji među muža i žene. Ako muž zaboravi ženi govoriti da je voli, i to svaki dan, sve dnevice, ono će stvarno biti nesretno. Ako mama djetetu zaboravi govoriti svaki dan da ga voli, da ga je htjela, da ga želi, da želi da živi, da će mu sve dati, ako mu to mama zaboravi govoriti, dijete će biti nesretno. Jer ono živi od te riječi. Ono živi od te riječi. Čak i kad znade da je to istina, ono živi od riječi da mu se to govori svaki dan. Na neki način, mislim da smo tu mislim, napravljen propust. I u nekim tim previranjima, kad razmišljam o tome, kako će utjecati moja riječ, ako ja kažem da volim homoseksualce, da Bog voli homoseksualce, da je oprosto, šta bojim? Nekako da ostanem šuteći, da se dogodi jedan krivi, zapravo kriva solidarnost, suosjećanje, i zbilja je. Ljudi imaju svoju slobodu, neko čine što hoće, ali zbilja je, zapravo zabrinjavajuća, jedan glas, jedan signal nama svima. Zašto se to dogodilo? Zašto se nismo usudili to reći? Mislim da je to znak koji nas Bog poziva, da smo možda premalo govorili o tome, kako je, što je rekao Krist i da sam ja doista na onoj liniji onoga što Krist govori. Druga stvar, da bi također zabrinjavajuće to, kako to da se kršćanin ne usudi zauzeti stav istine. To je dakle druga stvar koja nas također brine, bez ikakve osude, bez ikakve kritike i bez ikakvog nagovaranja. Dakle, moramo se pitati što to mene priječi, zaista, što to mene priječi, zašto se ja bojim reći, zašto se ja bojim reći, što je stav crkve. Što je stav Krista? Gdje ja to ne vjerujem? Da je istina dobra prema svima. Možda postoji još neka stvar koju nam Bogovi dana govori. Dakle, ovo što se tad pokrenulo na neki način sigurno će ostaviti nekakvog traga. U crkvi i u društvu. Postavlja se pitanje, Isus govori, dakle, govori o znakovima koji se događaju oko nas. Kada vidim pupoljak, kada vidim stablo kako pupi, pupa i tako dalje, znam, proljeće je blizu. Tko to mene informira? Tko to mene informira da je proljeće, da će ljeto? Tko to mene informira? Tko je moj informator o tome što Bog pokreće? Od koga ja to slušam i čujem? Tko to meni govori? I našto, i što zapravo ovo što se ovdje događa, što to meni govori? Ovi danas sam ustavljati razmišljao i o tome kako se, dakle, govori, kako se na neki način dovode u pitanje vrijednosti koje su tradicionalne, konzervativne. I nekako u tome također nismo uspjeli prepoznati možda koliko je čovjek čuvar svih vrijednosti. I kako misli da na Bog sada ovih kroz ovo vrijeme koje će dolaziti i koje sada ovdje baš upravo to govore. Koliko mu je danas osobito obitelj važno. I zapravo, mislim da je to poziv nama svima, što ja mogu učiniti, što ja mogu učiniti i što ovo vrijeme, ovo društvo može učiniti da ta obitelj stvarno bude važna, da stvarno bude vrijedna. I ne samo obitelj, nego društvo. Jesam li ja član crkve koja će kao majka govoriti i s ljubavlju i da voli i govoriti istinu, ono što je istina.
Kršćani su u tom smislu sigurno su pozvali na tu stvarnost. Neće vas to moći mimoići. Ne možemo zatvoriti oči pred time. I treća stvar, treći upoljak nekako koji nazire, koji se nazire, koji ja uočavam ovih dana, jest, koji se tiče možda vas osobno, pojedinačno svakoga od vas. Mislim da Bog ovime hoće reći i hoće pozvati danas mlade djevojke i mladiće da se odvaže na to da ih Gospodin pripravi jedan dublji, jedan radikalniji način na življenje autentičnije i braka i obitelji. Činjenica da to neki ne prepoznaju, to je samo znak, to je samo znak da možda nedovoljno imamo takvih primjera i da možda nekako ni sami ne shvaćamo. Brak i obitelj, dakle ono što, na što smo pozvani, na što ste svi vi pozvani, je nešto na što će trebati biti jedna osobitije, jedna dublja, intenzivnija priprava. Zanimljivo je da ovo se događa oko ovog referenduma, da se događa upravo u vrijeme adventa, koji je korak, koji je put u susret jednoj obitelji, jednoj svetoj obitelji. Znate da nije to parlament namjerno stavio radi toga, je to početak adventa, pa da to bude znak nama svima i da onda kroz advent, znam da ni to parlament mislio, drugo je što misli on, a drugo što misli Bog. Drugo je što piše on, a drugo što piše i govori Bog. Dragi brate i sestre, imat ćeš mjesec dana da o tome razmišljaš i da se otvoriš Gospodinu, da čitaš znakove i da prepoznaješ gdje ti nisi svjedočio, koliko Bog ljubi. Ako si to propustio, ako sam to propustio, to stvarno, stvarno moj grijeh i pred Bogom, i pred čovjekom, i pred crkvom. Ako se to nisam usudio, dobro je da me srce zaboli, da me bude sram. Kako smije proći, kako smije biti da netko u mojoj blizini ne zna i sumnja u to da ga crkva ljubi. Kako može biti, smije biti, da ne zna da je to službeni stav i poslanje crkve, da ga crkva ljubi. Ma kakav on bio, kome sam to rekao? Kome to nisam rekao? Kome sam propustio to reći? Neću da govoriti o tome koliko to može biti posle, koliko to može biti uzrok, ali činjenica je da takva srca postoje ovdje oko nas. Drugo, kome sam se ja dodvoravajući, kome sam ja dodvoravajući se prešutio istinu? Što je naravno? Što je Božje? Gdje sam se prestrašio to reći? I zašto? Takva šutnja također može činiti veliko zlo. A sve to činimo samo da nam se ne bi dogodila raspetost. A bez raspetosti, bez takvog lijepog, uzvišenog poziva, nema spasenja. I treće, ponavljam ponovno, koliko sam ja dopustio i koliko ja dopuštam da sada Bog meni govori, da mene pozove i da ja kažem, ne ja, nego ti, ja govorim tvoje ime, evo me Gospodine, mene pošalji, ja želim biti onaj pravi pravcati muž i istine i ljubavi, evo me Gospodine, mene pošalji, ja baš ću u ovom vremenu, sada, kad to najtraženije, baš sada želim biti ona prava kršćanska majka i ljubavi i nježnosti i vjernosti i molitve i modernosti i otvorenosti za druge susrete. Ja da želim to biti. Dragi brate i sestro, kao što rekoh na početku, ne radi se samo o referendumu. Radi se o nečem dubljem, nečem puno većem. Radi se o jednoj šansi, jednom pokretu koji želi da se dogodi duhovna obnova hrvatskog naroda, obitelji. I svugdje tamo, što bi Franjo rekao, gdje ljubav nije stigla, gdje utjeha nije stigla, da ja stignem. Tamo gdje istina nije stigla, da ja stignem i posvjedočim. Da pravda nije stigla, da ja stignem i za nju sam zadužen. Likovanja ne smije biti, ali kukavičluka ne smije biti. Izbjegavanja poslanja na koje nas Bog poziva, ne smije biti. Dragi brate i sestro, možda vas sigurno se uznemiravaju ove stvari i vijesti i možda neke zlokće. Ovdje nije riječ sada o tome kako ih demantirati i osuditi, nego prepoznati koliko dobra nedostaje. Tko će to dobro donijeti? Tko ako ne mi, mladi kršćani? Vi, mladi? Tko ako ne mi? Ja možda ne znam, Gospodine,
možda ne znam pisati, možda ne baratam medijima, možda ne baratam portalima i tako dalje, možda nisam vičan o nekakvim institucijama, ali ako je ovaj svijet gladan dobroga, ne želim se, gospodine, samo baviti time da govorim kako je prisutno zlo i da budem zagledan u zlo, nego želim, gospodine, i spreman sam da mene pozoveš, da mene pripraviš i da po meni ono svoje dobro donosiš jadnom čovjeku koji mira, koji ljubavi, koji dobrote i koji blagosti nema. Na neki način pozvani smo danas ovih dana uzeti na sebe sve grijehe ovog društva i krenuti iz početka. Iz početka. Pa da nam se za nekoliko godina dogodi što drugo. Da se dogodi jedna uvjerenost i da se dogodi jedno iskustvo kako je crkva ljepotica, kako je crkva nježna, kako je majka ljubav, kako je majka crkva majka koja ih ljubi, i da se usude doći pod skute njezine, jer samo je tamo sigurnost. Dragi brate i sestre, pozivam te da razmisliš o tome kamo i što gospodin u ovom vremenu hoće. Što reći drugo nego pismo sve molite, molimo za to da ova vremena u kojima nas Bog poziva, da stvarno u njima budemo kadri odgovoriti na pozive i da po nama gospodin dobro donese. Vjerujmo u to. Ja se tome radujem. Ovo je lijepo, izazovno, baš uzbudljivo vrijeme u kojem Bog pripravlja i kojem Bog kreće u akciju ne pobjede čovjeka, nego obogaćenja čovjeka. Po tebi, ti si na to pozvan. Ostanemo sljedeći. Pišu svoje molitve Gospodinu, nek se dobro to širi i događa. Amen.